kažem, svaka prostorija još nosi jedan simbolični naziv naše županice. Evo, možemo dalje nastaviti dolje. Educiraju, odnosno da koriste informatičku opremu koja će biti svima dostupna. Također... Dakle, ovo je soba predsjedništva koja će se također koristiti kao soba za sastanke, ali evo, kao što i vidite, pazilo se da svaka prostorija bude multifunkcionalna. Zašto? Zato što je vrlo teško bilo pomiriti održivost ove zgrade sa potrebama koje se nameću u funkcioniranju ovakvog prostora. Dakle, multifunkcionalnost je jedna glavnih odlika koja krasi svaku prostoriju kroz koju za sada. Kao i mogućnost, ovaj prostor pruža mogućnost da se ovdje održavaju tribine edukacije, ali i mogućnost da se sama gradnja je bila u 2018. i 2019. dok je sada u 2023. milijuna kuna. Ono što je važno za naglasiti je da se da su financijska sredstva za gradnju ove kuće su osigurana u iznosu... Ali kontrole mi je što ima je tašno. Ali najljepo, sve najljepo, onda ne plaća.